U prostorijama gimnazije Musa Ćazim Ćatić u Tešnju održana je radionica karijernog savjetovanja JobLab, namijenjena učenicima trećih i četvrtih razreda. Radionica organizovana pod pokroviteljstvom Telemah fondacije u suradnji sa inkubatorom društvenih inovacija Munja ima za cilj osnažiti mlade ljude da razviju i savrše vještine koje su danas tražene na tržištu rada, te da iskoriste maksimum svojih potencijala za razvoj karijere. I mislim da je ovo odlična priprema za njih za tržište rada i da mogu pokazati zapravo šta sve nude i baš se izvojiti iz masi. Za ovu godinu smo startali sa Kiseljakom prije 10 dana, a reakcije su zaista fantastične zato što nam se i nakon samih radionica uvijek učenici javljaju da kažu da su možda pokrenuli neki svoj biznis, da su dobili posao, da su uspjeli da napišu svoj prvi CV, da su otišli da volontiraju, otišli na razmjene ili slično. I zaista imamo niz takvih primjera gdje su to super priče i nama uvijek drago da nakon tog programa čujemo šta su oni uspjeli da uradi i kako je zapravo JobLab uticao na njih. Za dostizanje maksimuma ključna je pravovremena i kvalitetna podrška. Upravo kroz ovakve radionice mladima se daje mogućnost ličnog razvoja i sticanje potencijala za napredovanje. Mislim da su ove radionice jako edukativne i da su zapravo potrebne gimnaziji zato što trenutno naš edukativni sistem nama ne omogućava dovoljnu količinu informacija za dalje tržište rada, tako da mislim da ovo je jako edukativno i da bi trebalo imati što više ovakvih radionica. Mislim da ovakva radionica da je zaista potrebna i korisna za učenike četvrtog razreda, budući da kroz ovakve radionice možemo da usmjerimo svoje daljnje školovanje, a također i budući zaposlenje. Nakon radionica organizuju se i studijske posjete za učesnike. Studijska posjeta se dešava u Sarajevu za 20 najaktivnijih srednjoškolaca, tako će i danas 2 ili 3 osobe iz Tešnja biti izabrane i pozvane da dođu na studijsku posjetu, a cilj te posjete jeste zapravo da se oni upoznaju međusobno, njih 20 najaktivnijih, ali i da se upoznaju sa direktorima, menadžerima različitih kompanija, između ostalog i Telemah kompanije, da uče zajedno sa nama i vide na realnom primjeru, životnom primjeru kako je to tržište rada, jer to će njima možda biti prvi susret sa HR menadžerima, sa kompanijama i tako dalje, a mislimo da je to zaista bitno da se desi prije nego što uopšte krenu da traže posao. JobLab radionice su mjesto gdje se ideje pretvaraju u akciju. Ovdje se susreću i oblikuju različiti talenti, budući poduzetnici i lideri. Organizatori ističu kako vjeruju da će ovakav vid edukacije doprinijeti rastu i razvoju BH društva.